došli u goste i to iz redova boksačkog kluba Osijek. Imamo i razlog i povod jer dečki iz ovog sportskog kolektiva su se na najbolji način prezentirali na prvom kolu ekipnog prvenstva Hrvatske u Velikoj Gorici. Stoga mi je zadovoljstvo pozdraviti Mateja Matkovića, trenera. Matej, dobro večer, dobro nam došao. I gospodina Mladena Mikolčevića, klubskog predsjednika, koji je naravno također zaslužan što su dečki tako dobro odradili ovaj uvodni dio posla u državnom prvenstvu. Mladene, i vama srdačna dobrodošlica u našoj večerašnjoj emisiji. Također, dobro večer. Pa idemo odmah, ne gubeći vrijeme, osvrnuti se na ono što je iza nas. U subotu ste bili u Velikoj Gorici, 13 klubova, prvenstvo regije Sjever, a to znači od Vukovara pa do Pule, jedno veliko područje, ona južna regija se naravno odnosi na Dalmaciju, od Zadra pa sve do Dubrovnika. I 8 bodova ste osvojili, a sad ćemo gledateljima pojasniti što to konkretno znači. Osijek i Sesvete prvi sa 8 bodova nakon prvog kruga. Tako je. Počelo to je ekipno prvenstvo države koje je razdijeljeno na, znači, regiju Sjever i regiju Jug. Mi smo u regiji Sjever, to su klube od Pule do Vukovara, znači kontinentalni dio Hrvatske plus Istra. Tu gravitira puno više klubova, očekujemo da se tek oni počnu šanjavati u ligu i počnu boksati. Međutim, na prvom ligaškom kolu je bilo 13 klubova, bilo je 40-ak boksača, znači boksački klub Osijek. Možda gledatelji pamte ligu kao sraz klub protiv kluba. Ovo je malo drugačije koncipirano. Znači, svi klubovi sa svim svojim boksačima koji su prijavili dolaze na jedno mjesto. Boksači ulaze u žrijeb, kako seniori u poseban, tako i juniori u poseban, isto tako kadeti, izvlače se parovi. Boksači koji pobjede nose vrijedne poene svom klubu. Mi smo ostvarili... Po dva boda, dakle, za svaku pobjedu. Za svaka pobjeda, dva boda, mi smo ostvarili 4 pobjede, 8 bodova. Na prvom smo mjestu nakon prvog ligaškog kola. Malo ćemo to analizirati u nastavku našeg razgovora. Gospodine Mikolčević, što se učinka tiče, jeste li očekivali da će dečki upravo tako odraditi svoje borbe u Velikoj Gorici? Jeste li bili optimisti ili ste možda ugodno iznenađeni ovim rezultatskim dosegom? Pa evo, u samom početku i ja se želim pridružiti s mnogim čestitkama vezano za Davida i proglašenje za sportaša. Evo, drago mi je da i vi tako razmišljate kao sportski djelatnik. To su, da, mladi ljudi koji su puno truda uložili sa svim svojim stručnim timovima i ljudima koji ih prate, i mladu gospodinu Vekić koja evo već polučila velike rezultate, pa i mnoge druge. Što se tiče vašeg pitanja, obzirom da znam na koji način se radi i koliko je, dakle, truda uloženo od ovdje nazočnog Mateja, trenera, do dvojice ostalih trenera kao i stručnog stožera, jeli, koji to sve skupa nadgleda, nisam bio iznenađen dobrim rezultatima, ali je svakako to jedna stvar koja je u klubu ovako donijela jednu pozitivnu notu i poticaj za dalji rad. A još nešto je bitno kazat. Posljednjih 10 godina se ovakva vrsta natjecanja u hrvatskom boksu nije provodila. Prema tome, to je nešto što će po meni sada dati upravo poticaj mnogim klubovima po Hrvatskoj, pa evo i ovom mladom klubu koji je zapravo nositelj boksa u Osijeku. A djeluje od 2008. godine i ima tu već dosta dobrih rezultata. Ante Čepo je nekako u prvom planu ovdje i u ovim kadrovima, bivši prvak Hrvatske upravo iz 2008. Prošle godine bio je vice prvak, sada je u poluteškoj kategoriji, najbolje rezultate ostvario u srednjoj. Ali evo, Matej, da se koncentriramo upravo na rezultate od protekle subote, da spomenemo natjecatelje koje sada naši gledatelji imaju priliku vidjeti na treningu, i to je bio posljednji trening uoči odlaska na put, pa idemo reći tko je to svladao svoje protivnike i donio bodove boksačkom klubu. Evo, malo prije ko je bio sa loptom, to je Ante Čepo, znači kapetan kluba, donio je vrijedna 2 boda u poluteškoj kategoriji u seniorskom uzrastu. Isto tako u seniorskom uzrastu prekidom je pobjedio Marko Franković, naš talentirani teškaš koji je sad prvi put zaboksao sa seniorskom konkurencijom. Znači, on iz juniora
prešao u senire. To on sad što će proći u ovoj godini, biti će teški mečevi, teško jedno iskustvo koje će stjecati, jer kad se prebacuje starosna skupina, to on će sad imao 18 godina boksaći sa boksačima sa svojih 25-30 godina koji imaju znatno više iskustva od njega. Nadalje, tu je osvojio poene i Marin Bošković, također senior, te naš junior Luka Mažar u kategoriji do 60 kg koji je doslovno briljirao u svojoj izvedbi i nadbokse protivnika, mislim da je više od duplo razlik. Ono što je bitno, gospodine Miholčević, istaknuti, a usko je vezano i uz ove rezultate, nema prave klubske perspektive bez kvalitetnog rada s mladima. Vi imate školu boksa, ima sve više zainteresiranih dječaka i to je ono na čemu i vi gradite klubske temelje i nekakvu nadogradnju. Da, malo prije smo to spomenuli. Škola boksa je zapravo nešto što će biti i selekcija za neke buduće nade, za neke buduće talente koji se već sada, znači u ovoj početnoj fazi treninga vidi. Ja bih želio svakako kazati i istaći i smatram da je to krucijalna, znači, stvar zašto smo tako snažnu potporu dobili i od ljudi koji upravljaju ovim gradom i zahvaljujem se u tom smislu gradonačelniku Krešimiru Bubalu, kao i naravno ljudima koji vode šport u ovom gradu, koji su, kako kažem, prepoznali ozbiljnost posla. Znate, kroz bokse, a i kroz povijest boksa, makar na ovim prostorima, često puta vezalo dosta toga negativnog. Međutim, iako kažemo, i ne samo mi, nego godinama je to uzrečica, plemenita vještina. Tako je, boks nije samo šport, nego i vještina, i to plemenita vještina. Ovaj klub vode stručni ljudi. Mate Matković je mladi i obrazovan, na kraju krajeva on je naš bivši šampion. Prošao je i svjetska vojna prvenstva i svjetska civilna prvenstva. Tu su još, znači, sadašnji inspektor u policiji, čovjek koji vodi šport i profesori tjelesnog odgoja u policijskoj upravi ovdje, kao i ostali treneri. Nas posjećuju roditelji koji prate svoju djecu, što se to s njima radi i na koji način, i na koji način zapravo oni i pedagoški nastupaju prema djeci. Dakle, da nisu zadovoljni, mi ne bismo imali takav odaziv i ne bismo imali niti ovakve rezultate. Mislim da je ovo sa zadnjeg natjecanja. U Indiji. A ovo je Indija, da, ovo je meč. Svjetsko vojno. Tako svjetsko je. Vojno prvenstvo. Ante Čepo. Tako. U crvenoj opremi. Tako, kad je nokaut. I ovo će biti zanimljivo pogledati odmah, da kažem našim gledateljima. Neće dugo potrajati borba. Da. Možemo reći da Ante jedno nije crnac, eto. Lako ga je prepoznati u ovim kadrovima. Evo, to je jedna od njegovih zapravo prepoznatljivih borbi, zbog čega je Ante i hrvatski reprezentativac, zbog čega još uvijek vjerujemo da možda može i on biti sudionik olimpijskih igara. I Ante je, što je tako, također po meni bitno, kao i David malo prije, vaš gost, oni su i hrvatski vojnici osim svega. Mate Matković je hrvatski časnik. Ja kao general sam puno truda uložio i obol na ovom ugovoru između Ministarstva obrane i Olimpijskog odbora. Vrlo korisna na stvar koji način, za te mlade sportaše. Tako je, na koji način smo mi uspjeli konačno otvoriti vrata mnogim talentiranim mladim ljudima koji jednostavno nisu imali niti prihode, niti sponzore i koji su ostajali negdje na margini događanja. E sada ulazimo već lagano u završnicu ove borbe. Mate, što se Ante tiče, dakle, bivši prvak Hrvatske, nadamo se i budući, jer bit će za to prilike. Evo, Ante je jučer pokazao zbog čega je jedan od najboljih u svojoj kategoriji. Tako je. Ovdje ste vidjeli, ovo je njegova kategorija koja je on osvojio prvenstvo, srednja kategorija. On je prešao u polu tešku kategoriju, vidite već ovdje lijen krošem uzrmo protivnika. Prešao u polu tešku kategoriju, međutim, on meni nije potpuni polu teška, što nema kosti, konstituciju koja ga prati, a negdje na međi
dva je kategorija gdje mu je sad već teško, jako teško skinuti u srednju, a za polu tešku bi rekao da je malo čak i slabašan. On ima fenomenalne razvijene tehničko-taktičke elemente. Vidimo da je dosta i brz. Da, zbog kojih i pobjeđuje protivnika, iako je Ante pamćen kao jak udarač. Upravo ćete, ne upravo, ali jako brzo ćete to i vidjeti. U biti, kad se tehnički udarac izvede savršeno, on ne može biti slab. Znači, Ante sad također ima priliku, kao što ste vi rekli, ponovo biti prvak države u polu teškoj kategoriji, ako je polu teška kategorija kod nas iznimno teška i atraktivna. Tu su dva boksača, znači Bojan Mišković i Hrvoje Sep, koji boksaju za svjetsku boksačku ligu, vrhunsko natjecanje, poluamatersko, poluprofesionalno. Sep je, ima i broncu sa europskog prvenstva, Mišković ga je tuko, Čepo je završio u finalima prvenstva države, tri meče pobjedi, na kraju izgubio Miškovića na bodove. Međutim, to su vam take, kako bi rekao, cake, take niti ih razdvajaju. Težak nokaut. Težak. Evo, upravo zove doktora da mu dođe pomoći, jer očito je kroše, sudac, kroše. Sudac, tako je, kroše preko njegove lijeve ruke, sudac nije procijenio da, evo, upravo mu govori da mu izvadi gumu. Čepo koji je prepoznao, koji u stvari osjeti na šaci šta je to bilo. Da. Dakle, Čepo će imati priliku, opet bit će teško, to će odlučivati će, kako bi rekao, trenuci, raspoloženje i sve ostalo što u ostalom i dijeli one prve od drugih. Što se tiče, da se još malo vratimo, ekipnog prvenstva Hrvatske, jasno je da će sada momčad Osijeka na svakom sljedećem turniru imati status jednoga od favorita. A znamo što to znači. Biće protivnici silno motivirani da se i oni dokažu protiv onih koji su na startu ostvarili tako dobre rezultate. Pa to je za očekivati. Normalno, ja i Matej smo večeras nešto razgovarali i predmijevam da će biti prilika i da će biti da će to biti moguće realizirati, da se jedno od tih kola naravno održi ovdje u Osijeku. To bismo voljeli, kao i svi ljubitelji borilačkog sporta, boksa. Da. Ja ne sumnjam da mi u tom, da ćemo za to ovdje u gradu imati maksimalnu potporu i da će tu prisnažiti svi oni koji su znači odgovorni u tome smislu, a organizacijski ćemo mi dogovoriti na koji način to napraviti i tako dalje. Na kraju, Osijek je jedno vrijeme to stagnirao i ovaj šport nije bio na onoj razini koju Osijek zaslužuje, ali se to polako vraća i već je zapravo na jednoj zavidnoj razini u odnosu kako je to proteklih godina funkcioniralo. Mate, činjenica je da se dobro radi, jer da nije tako, da je suprotno, sasvim sigurno ne biste sada uz Sesvećane bili vodeći nakon prvog kruga, ali još je 10 turnira zapravo pred vama i puno je tu izazova. Vjerojatno će i drugi učiniti sve ne bi li vam pokazali da su i oni dostojni borbe za prvaka, prvo u regiji Sjever, a onda kada se susretnu najbolji sa Sjevera i Juga, to će biti prava gore. Pa ja bi odmah želio reći da nema mjesta euforiji i ovo trenutačno nije najrealnije stanje hrvatskog boksa i našeg kluba, kao mi definitivno gravitiramo prema vrhu, jer doista radimo predano. Međutim, mi smo mlad klub, 2008. osnovan, mi sad imamo već natjecateljski kadar od kadeta do juniora, ali tu su klubovi koji daleko imaju veći rejting i tradiciju u ostalom. Boksač klub Pula, zagrebački klubovi, tu su klubovi koji imaju 30 registriranih boksača. I teško je očekivati da ćemo mi ovu mjesto zadržati sa 7 boksača, ali treba napomenuti da u travnju upravo završava treća generacija škole boksa predvođena Brankom Klasićom i od tih 15-ak momaka vjerujem da će barem dvojica, trojica uspješno završiti tu školu boksa pa se priključiti, tako nas ojačati u mlađim uzrastima, mlađim kategorijama koje se isto boduju. Sramno želim reći da će imati težak posao, da smo tu sa klubovima koji imaju daleko više boksača i samim time imaju priliku uzeti daleko više bodova od nas. Ali vidit ćemo što će se dogoditi i kako će se završiti, mi ćemo i dalje davati sve od sebe. A mi se nadamo da ćemo dio te priče imati priliku vidjeti u našem gradu, recimo u lijepoj dvorani Gradski vrt pred
fino ispunjenim tribinama, ne sumnjam da bi bilo tako. Želim vam obojici puno uspjeha svakome u svom sektoru djelovanja, a posebice sve najbolje onima koji ipak odrađuju onaj najvažniji dio posla u samom Ameriku. Hvala što ste bili gosti večerašnje emisije. Hvala i vama na svemu. Hvala vama, druženja. A evo, zahvalit ću na kraju i vama.